Udruženje mladih sa hendikepom Nikšić realizuje projekat za poslenjem do veće inkluzije osoba sa invaliditetom u društvu. U detalje će nam saopštiti izvršni direktor Nenad Mišković. Gospodine Miškoviću, dobro jutro i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za jutrni program televizije Nikšić. Dobro jutro. Pa evo još jedan važan projekat vašeg udruženja koji je namijenjen poboljšanju u položaju osoba sa invaliditetom u društvu. Tako je. Prije svega dozvolite da pozdravim sve gledalce jutarnjeg programa televizije Nikšić, da se zahvalim televiziji Nikšić na sesvotnoj podršci i praćenju svih aktivnosti dosadašnjih druženja mladih sa hendikepom, što nam je od velikog značaja. Da, sa zadovoljstvom mogu da kažem, mada smo i u prethodnom jednom gostovanju to već bili najavili, a danas već možemo potpuno ovaj, konkretno to da najavimo, ovaj, sa zadovoljstvom da Udruženje mladih sa hendikepom Nikšića počinje sa realizacijom projekta zapošljavanje zapošljavanjem osoba sa invaliditetom do veće uključenosti osoba sa invaliditetom u društvu. Ovaj projekat finansiran je od Zavoda za zapošljavanje Crne Gore u visini od 50.000 eura projekat se realizuje u nevladnim okruženjem mladih s hendikepom Nikšića i e, u saradnji sa GeoEko kao partnerom. E, projekat se realizuje na teritoriju opštine Nikšić. Opšti cilj ovoga projekta jeste e, doprinos većem stepenju poštovanja ljudskih prava lica sa invaliditetom i prevencija socijalne isključenosti istih lica. Poseban cilj ovoga projekta jeste da u periodu od 12 mjeseci se uključi šest osoba sa invaliditetom. Nakon odrađenje obuke ostaće, još, ostaće četiri osobe sa invaliditetom, a nakon završetka projekta ostat će dvije osobe da rade u devet mjeseci u samome udruženju. I koje ste vi to aktivnosti planirali, tako kažemo, u okviru ovog projekta, te neke prateće aktivnosti? Tako je, dakle, ovaj, mi smo već odradili tako jednu aktivnost vrlo značajnu, a to je ta takozvana, kako je i projektom napisano, pro, pripremna aktivnost koja je podrazumijevala a, javni poziv za uključivanje u ovaj e, projekat. A, mi smo po prekorupciji lokalnog birova Rada Nikšić obavili razgovor, intervjuje sa određenim brojem osoba sa invaliditetom koje se nalaze na evidenciji birova Rada Nikšić i od njih nakon toga naša komisija je odabrala njih šest koji će učestovati u ovome projektu. Također, tokom tih pripremnih aktivnosti i udruženje je uh, stopilo ugovore sa podizvođačima, podugovoračima, da kažem, dakle, o licima koja će vršiti obuku sa o, licima sa invaliditetom tokom ovog projekta. Dakle, obuka će trajati tri mjeseca, počinje 1. oktobra, će do kraja godine, znači 31. decembra, nakon čega će se izvršiti ta, da kažem, prva selekcija, odnosno druga prva je bila izbor, a ovo je sad već druga selekcija, znači u odnosu na šest, ostaće četvoro do kraja projekta i ponavljam nakon projekta ostaje još dvoje devet mjeseci da radi u prostorijama udruženja. U čemu je po vašem mišljenju najveći značaj ovog projekta? Udruženje zaista je do sad realizovalo brojne te programe i projekte, svi su negdje važne, to moramo reći, ali negdje se stiče utisak da je ovaj tekako važan, jer u pitanju je upravo, evo što smo rekli na početku, to zapošljavanje osoba sa invaliditetom i da li je to možda negdje jedan ili da kažemo jedan od glavnih problema sa kojima se te osobe susreću. Jedan od glavnih, tako je, jedan od glavnih problema, ono što želim još da istaknem, ovaj što moramo pomenuti, naravno što je i nekakav glavni smisao i cilj ovoga projekta, jeste da ćemo tokom trajanja projekta mi odraditi obuku tih osoba sa invaliditetom koje će biti uključene u ovaj projekat, a radi se o četiri obuke. Radi se o obuci na računarima, za rad na računarima, zatim obuka za računovodstvene poslove, administrativno-tehničke poslove i pisanje projekata. Dakle, kada sve to negdje saberemo, dolazimo do jednog profila osobe s invaliditetom koja će biti osposobljena za administrativne tehničke poslove bilo gdje i kod koga da radi. Vjerovatno da to neće biti za ovako mali kratak period dovoljno, ali prosto će i oni biti motivisani. Nadamo se me da ćemo i mi biti dosta stručni i profesionalni da prepoznamo kod njih taj i talent i spremnost da se usavršavaju i radno angažuju. Kao što ste i rekli, pitanje zapošljavanja je jedno od najznačajnijih pitanja za osobe sa invaliditetom. Država Crna Gora je kroz zakonsku regulativu napravila dobar okvir u tom smislu, dava značajne benefite kako osobama sa invaliditetom u smislu zapošljavanja, tako i poslodavcima koji zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Međutim, prosto i dalje negdje to ne dobija onaj puni svoj uh, ishod i ono željeni rezultat tako da svi ovi projek, ovakvi i svi projekti koji u tom smislu se uh, bave tom problematikom su od velikog značaja kako za organizacije osoba sa invaliditetom a onda i što je najbitnije za same osobe sa invaliditetom dakle mi smo pokušali sada na jedan prosto drugačiji način da pristupimo tom problemu dakle imali smo do, imamo dosta toga na raspolaganju ponavljam imamo tu vrlo dobru zakonsku regulativu koja omogućava i osobama sa invaliditetom i poslodavcima da imaju obostrani interes u smislu zapošljavanja ali smo isto tako pokušali znajući i, i, i proučavajući e, poziciju osoba sa invaliditetom njihovu e, stručnu spremu profil obrazovanosti obrazovanja je njihovu moram to reći, zainteresovanost ne. da se prosto zaposle. Sve one da dalje ne širim, ali moram pomenuti predrasude koje važe za osobe s invaliditetom, da su oni sposobni da rade, da se uključuju u određene poslove. Mi smo ovaj, upravo u tom, razmišljajući u tom kontekstu i na taj način i napravili jedan ovakav projekat da prosto ajde zajedno sjednemo i obučimo se svi zajedno, svi zajedno. Ja evo imam 17 godina radnog iskustva u administraciji i prosto smatram da uvijek se može više i bolje naučiti i zato smo i ovaj... Napravili jedan ovakav projekat da svi zajedno sjednemo, da pokažemo to što znamo, da što ne znamo naučimo i da prosto onda, nadam se, dobijemo i motiv i želju i nekakvu ovo, slobodu i hrabro, što već da. bilo, da se ovaj, i radno pa Upravo ovakvi projekti su negdje to i prilika da se a, razbiju ti a, predrasude zapravo u društvu, ali ono negdje moram da vas pitam i koliko su same osobe sa invaliditetom zainteresovane, koliko su one spremne da se uključe u evo brojne ove projekte koje im je to zaista negdje pomažu da se bolje snalaze u društvu, da budu više uključeni u društvenu zajednicu. Upravo ovo što sam rekao, ponovit ću, dakle, jedan od motiva da se piše ovaj projekat i na ovaj način da se piše jeste uh, pr, uh, to što smo prepoznali da uh, osobe sa invaliditetom i nisu baš onako uh, posebno spremne, spremne, da se, da. spremne da se ovaj zapošljavaju, uključuju u, u radne aktivnosti i tako dalje. Sve ima svoga razloga da prosto ne oduzimamo vrijeme i ne prerećujemo jer to bi, to bi imalo svoga prostora vremenskoga, dosta se priča, ali zato smo i napravili jedan ovako projekat da počnemo tako u jednom, ajde da kažem, našem pod navodima, mada ne volim tu riječ, ne volim izdvajanje, ali ajde bar tu za početak mi među, sami sa sobom da sjednemo i upravo o ovim stvarima popričamo, prepoznamo gdje su te barijere kod osoba sa invaliditetom, kad je uključivanje uopšte u društvene aktivnosti, a ono što je naj, naravno najbitnije i za same njih, to je jedno egzistencijalno pitanje, pitanje zapošljavanja, i onda polako kroz ove aktivnosti koje smo planirali i osmislili uz ovaj nadam se vrlo dobre ovaj prodavače polako oslobodimo ih eventualno tih nekih barijera i ovaj, naravno tokom projekta bit će tu još i saradnika koji će nas obilaziti, koji će dolaziti to da vide, da proprati i tako dalje, da i oni dobiju prosto negdje sliku gdje sve to stoji i kako bi to moglo da izgleda. Dakle, vrlo držim ja, držim da je odgovornost moguće i veća na osobama sa invaliditetom, na ovoj nekoj drugoj strani, a ta druga strana su kažem, propisi, društvo, poslodavci, koji ipak zaista u zadnje vrijeme pokazuju uh, spremnost. Evo ja sam prethodnih dana pripremajući se za konferenciju koja će jutro zbiti u 10 sati u Tehnopolicu i razgovarajući tako sa nekim poslodavcima da, i pozivajući ih da dođu, da čuju šta to samo zapošljavanje osobe sa invaliditetom znači i za njih, a i za samu osobu s invaliditetom, prijatno se iznenadio, prijatno se iznenadio koliko su se i oni sami zainteresovali, angažovali i koristili ono što zakon omogućava kako njima poslodavcima, a onda i samim osobama sa invaliditetom. Posebno zadovoljstvo je bilo čuti da su oni vrlo zadovoljni ovaj, kao poslodavci sa radom i radnim angažmanom osoba sa invaliditetom, a već da se ne priča o zadovoljstvu i osoba sa invaliditetom na svojim radnim mjestima. U tom da. smislu ispred predruženja dajem punu podršku dajem im takvom razmišljanju i aktivnostima ja poslodavca. možemo reći da ste i vi zadovoljni dosadašnjim rezultatima i brojnim tim projektima koje ste realizovali da su imali efekte i pozitivan učinak pa ja mislim sama činjenica da uvijek ovaj, dobijamo da druženje dobija nove projekte, odnosno da je podržavano sa novim projektima i sve većim budžetima, ne želim time da se hvalim, nego prosto time da istaknem sposobnost, profesionalizam i moguće dobro planiranje i viziju udruženja koje je postavljeno kad su projektne aktivnosti u pitanju. Ovaj projekat, to sam rekao na početku, nećete zamjeriti što ću i sada ponoviti, da je vrlo značajno, možda i najznačajnije, radi sa najvećem projektu, kako u financijskom smislu, kako, tako i u organizacijonom smislu, jer zaboravili smo i to reći, evo, za sve ovo, uh, samo angažova, ne radi se o samom angažovanju osoba sa invaliditetom, što je svakako najznačajnije za ovaj projekat, nego se radi i o potpunom opremanju radnih mjesta na kojima će oni biti angažovani. Dakle, oni će svi imati svoje radno mjesto, imat će svoj radni sto, storicu prilagođenu, uh, kompjuter, dakle, svi uslovi i koji će biti obezbijeđeni, znači prostorni. Da. Naravno, koristim još jednom priliku da se zahvalim opštini Nikšić koja je ustupila te prostorije koje se nalaze preko puta Tehnopolisa, ulica Radoje Dakića. Molba svim osobama sa invaliditetom koje do sad nisu imale prilike da dođu Dakle, znate, mi imamo taj projekat, on je u, po planiranju e, zamisljen da se radi i uključi šest osoba, međutim, mi koristimo priliku i da pozovemo i druge osobe sa invaliditetom, naći ćemo prostora, naći ćemo mjesta, nije smo formalisti, ovo je u opštem interesu svih osoba sa invaliditetom da se vidi kako se može ovaj, raditi i šta raditi. A, gospodine Miškoviću, hvala vam puno što ste izdvojili... Vremena za zutrni program televizije Nikšića. Mi ćemo pratiti sam tok uh, i realizaciju ovog projekta. A onda se uh, vidimo kada se privede kraju da sumiramo rezultate, da vidimo da li su ispunjene očekivanje koja smo, o kojima smo jutro se zapravo I, I najavimo neki novi I projekat. Novi. Hvala vam. Hvala <laughs> da, vam. definitivno. Hvala još jednom. savjet za međunarodno obrazovanje i ove godine organizuje testiranje za program srednjoškolske razmjene FLEX. Testiranje je danas u Beranama, s jutra u Podgorici, a tim povodom sa nama u studiju je Teodora Lalatović-Sugrađanka, koja je bila učesnica programa razmjene. Teodora, dobro jutro i hvala ti što si izdvojila vrijeme za jutarnji program televizije Nikšić. Dobro jutro i hvala vama na pozivu. Pa evo, boravila si u Sjedinjenim američkim državama preko ovog programa, programa razmjene. Prvo me se šta te motivisalo i otkud odluka da se prijaviš baš za ovaj program? Pa, mene je motivisala želja za upoznavanjem svijeta, naravno novih kultura, drugačijih običaja, drugačijeg načina života, a i želja da nekako sebe poboljšam i da svoje neke vještine, naravno unaprijedim, bile to vještine u liderstvu ili komunikativne vještine. I da li si očekivala da ćeš zapravo ti uh, dobiti tu stipendiju i uh, poći u Ameriku? Pa iskreno nisam znala šta da očekujem zato što je konkurencija bila velika ali kako sam svaki naredni krug prolazila, ja sam sve više gajila nadu da ću proći. Odlično, i evo, prošlo si. Da. I sad, evo, rekla sam, u najvi testiranje danas u Beranama, jutra u Podgorici. Interesuje me, kako je organizovano to testiranje? Šta zapravo to testiranje podrazumijeva? Da li kandidati moraju da ispunjavaju neke određene kriterijume i propise da bi uopšte i mogli da se prijave za ovaj program? Da, kandidati da bi se prijavljenostno postali učesnici, odnosno dobitnici Flex stipendije 2020-2021 Prve godine, moraju biti upisani u posljednji razred osnovne škole ili prvi ili drugi razred srednje škole odnosno rođeni između 15. jula 2002. i 15. jula 2005. godine. Moraju imati uspjeh u školi u raspunu od dobrog do odličnog i naravno neko prethodno iskustvo u učenju engleskog jezika. Tu je naravno i obavezno da ispunjavaju sve zadovolje uh, za dobijanje je jedan vize, a i da budu crnogorski državljani ako se prijavljuju u Crnoj Gori. I kako je to testiranje bilo organizovano, evo kada si ti u pitanju, šta zapravo taj test podrazumije, evo možda za sve zainteresovane, negdje da im malo to približimo? Kada sam se ja prijavljivala, postojala su tri kruga uh, tog testiranja. U prvom krugu je bio test engleskog jezika, onako opšteg znanja. U drugom nešto slično sa dodatkom es pisanja eseja na engleskom jeziku, slušanja i čitanja, dok je treći krug bio intervju sa predstavnicima Američkog savjeta i neka grupna aktivnost u kojoj ćemo mi pokazati kako bismo se snašli u novoj sredini i naravno sa novim ljudima. I interesuje me kako je tvoja porodica reagovala eto kada si saznala da ćeš, da ćeš zapravo ti otići od kuće. Kako su oni reagovali? Pretpostavljam, naravno da je podrška a, bila tu, ali ovaj, pretpostavljam im da nije bilo sve Pa jeste, oni su mene podržavali u svoj, i rekli su da će me podržati u bilo čemu što ja odlučim, ali vjerovatno se dozam tuge <laughs> zato što neće biti tu dugo vremena. E sad čujemo, kakve utiske nosiš iz Amerike? To je stvarno bilo jedno predivno iskustvo koje je u potpunosti promijenilo moj život. I tamo sam stekla uh, i stvorila neraskidive veze sa brojnim prijateljima i naravno sa porodicom u kojoj sam bila smještena, zato što smo svi mi na ovom programu razmjene smješteni u host porodici koja se brine u nama u toku tih deset mjeseci i koji oni su jednostavno postali dio mog života sada i do kraja života će biti. I jeste ostali u kontaktu, pretpostavljam i dalje nakon što si se vratila u Goru. Da, naravno, radovno se čujemo, ako ne i svakoga dana. I kaže mi šta je na tebe ostavilo ovako najupečetljiviji utisak ili šta ti je možda bilo naj što zapravo najteže da se navikneš, prilagodiš, da li je to ta vremenska razlika, da li to uh, način života, mentalitet, hrana, nešto što. <laughs> u početku je tu bila nostalgija jer sam daleko od kuće, od porodice, prijatelja, ali vremenom sam se odlično prilagodila na njihov način života a što me najviše iznenadilo je njihova kolektivna svijest o humanitarnom radu i volonterskim akcijama, čiji sam redovno sam uh, pohađala te volonterske akcije i stvarno je to sada postalo dio mog života koji sam sa sobom donijela nazad u goru. Što se tiče tog obrazovnog uh, programa, kako je to kod njih regulisano, koliko ti je tu negdje je bilo teško uh, da se uklopiš, da li je bilo istih tih nekih ili sličnih predmeta mm -hmm. kao ovdje kod nas? Pa naravno oni imaju i slične predmete kao što mi imamo, ali takođe i veoma različite kao, na primjer liderstvo i biznis, što je kod njih dosta, dosta ohrabri, ohrabrivano. A predmetima se pristupa na drugačiji način, tako da program za svaku školsku godinu nije isti način na koji oni jednostavno pristupaju tim predmetima, ali ja sam se uspjela nekako prilagoditi. <laughs> Kaže mi sada, nakon uh, portka, da li si možda morala da polažeš tu neku razliku predmeta, kako je to organizovano već, jer opet, ajde, pretpostavljam da negdje mora razmisliti prije nego što se prijavite za uh, ovaj program, da se može izgubiti ta godina, ti izgubiti pod znacima yes. uh, navoda i da se na kraju mora nadoknaditi. Pa u čitavoj Crnoj Gori nije isti način polaganje tih predmeta, odnosno zadovoljavanje uslova da se upišemo u sljedeću godinu, ali u, ja sam u Niškoj gimnaziji morala da polažem e, tu razliku predmeta, odnosno taj diferencijalni ispit, ali stvarno sam veoma zahvalna svojoj školi, na što su me opet prihvatili nazad i naravno što su me uvijek podržavali u bilo čemu što sam ja odlučila da učinim. Četvrti razred gimnazije, je yes. tako? I evo, kaži mi negdje, koji bi to tvoj savjet bio svim zainteresovanim, zbog čega da se prijave za ovaj a, FLEX program? Šta je to tebi ovaj FLEX program omogući, u čemu te a, nauči, u čemu je za tebe eto, najveći njegov značaj? Pa naravno da se prijave zato što će to biti jedna od najboljih godina njihovog života. A i zato što će steći nezaboravna iskustva, bit će im otvorena brojna vrata u budućnosti, ne samo što se tiče njihovog ličnog života, već i njihove karijere i to je stvarno jedno nezaboravno iskustvo koje će im donijeti mnogobrojne veze i bilo stvarno poboljšat ako ništa njihov engleski jezik i to je stvarno jedno predivno iskustvo. Ne. Koje se ne smije propuštiti. Ne, tako? nikako. A te da kažem mi kakvi su planovi uh, nakon gimnazije? Ja još nisam odlučila. Još nisam odlučila. <laughs> ne, imam još ovu godinu da razmislim. No. I da li bi se možda prijavila za neki sličan ovako program koji Naravno. nude, nude ovaj, mladim i učenicima i studentima. Da, bilo koju vrstu razmjene odmah bih se prijavila. A dobro, hvala ti puno a, na izdvojenom vremenu i puno sreće i uspjeha u daljem učenju. Hvala vam mnogo.